Zadržite uzbuđenje, jer danas vam donosimo vruću vijest koja će uzdrmati temelje Maksimira. Zamislite samo, u 87. minuti protiv Osijeka, kod rezultata 1:1, dogodilo se nevjerojatno. Najbolji igrač Blisa, Martin Baturina, zamijenjen je misterioznim brojem 97 na leđima. Čak je i komentator Saša Marić ostao zapanjen jer nije imao Denija Jurića na svom zaslonu. Što se točno događa, zar ne? Prije nego što zaronimo u ovu bombu, ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako ne biste propustili niti jedan trenutak ove nevjerojatne sapunice koja se odvija u Dinamu Zagrebu. Pa tko je taj misteriozni australsko-hrvatski igrač, Deni Jurić, s dresom broj 97? Stigao je u Maksimir 2021. godine, ali njegova karijera u Dinamu uključuje posudbe u Šibeniku, Gorici i Rijeci. Prije utakmice protiv Osijeka, ovaj momak imao je 17 nastupa za Dinamo, s 2 gola i 2 asistencije na kontu. I pogledajte ovo, trener Sergej Jakirović odlučuje staviti napadača koji nije vidio ni jedan jedini minuta ove sezone u posljednjim trenucima utakmice. Je li to očajanje ili nepovjerenje u Josipa Drmića, najskupljeg igrača svlačionice koji čak nije bio ni registriran za utakmicu protiv Osijeka? Na kraju, Dinamo je osigurao pobjedu u 90. minuti, ali pričekajte malo. Deni Jurić nije postigao odlučujući gol. To je bio Gabriel Vidović koji je poslao loptu u mrežu, uz malo nesreće obrane Osijeka. Povratak izdignuo iz filma, uz pomoć Roberta Ljubičića. Sada, hoće li intuicija trenera Jakirovića biti slavljena ili dovedena u pitanje od strane novinara? Oba igrača koji su sudjelovali u golu ušli su u igru kasnije. Totalna napetost. Ali kada euforija oko gola prođe, Maksimir bi trebao baciti pogled na svoju stvarnost. Pobjeda je bila poklon obrane Osijeka. Trener Zoran Zekić će žaliti da ovo je najbolje što Osijek trenutno ima. Posljednja linija Osijeka više ohrabruje protivnika nego njihove vlastite navijače. I pogledajte statistiku, 25 primljenih golova u 16 utakmica. Samo Rudeš, Istra i Slaven Belupo imaju još darežljiviju obranu u HNL-u. Čini se da i Jakirović ima sličan problem. Na kraju krajeva, obrana Dinama je na udaru statistike, 14 primljenih golova u 14 utakmica. Vidjet ćemo kako će se momčad nositi s ovim pritiskom. Ekipa Dinama, svi s nestrpljenjem iščekujemo kako će se ova priča razvijati. Hrvatski nogomet je nepredvidljiviji nego ikad, a ova utakmica između Dinama i Osijeka pravi je prikaz ludosti. Želimo čuti vaše mišljenje u komentarima, što mislite o ovoj ludoj situaciji. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako ne biste propustili nijedno poglavlje ove uzbudljive sapunice. Do idućeg puta, strastveni navijači!